Dobro jutro, balkonski dnevnici. Danas je Sunce kvadrat Neptun. Glumci imaju dobro postavljenog Neptuna u karti, kao i svi umjetnici u principu. E šta sad, šta radi Neptun? Stavi masku, makne masku, stavi, izađe, uđe u ulogu, izađe iz uloge. Svi mi imamo uloge koje igramo. Zakaj se ne bi danas poigrali malo i pravili se da je ovaj aspekt zapravo dobar, tako da iskoristimo Neptuna, a da Sunce, naš identitet, ostane tu gdje je. Ako vi znate da igrate ulogu, onda ste i dalje spojeni sa sobom, znate ko ste. Jer ovaj kvadrat može donijeti ono konfuziju, neko mi laže. Zakaj da igramo ulogu ozlojađenog, prevarenog, nesigurnog čovjeka? To uopće nije fun, jel da? Ali ako igramo ulogu poslovne žene, zavodnice, supruge, vatrenog navijača, biznismena, jahača, sportaša, svaka od tih uloga na određeni način priča, hoda, kreće se, razmišlja, a mi cijelo vrijeme znamo ko smo. Probajte se igrati, niko od nas nije došao ovdje bit nesretan, bit prevaren. Svi smo došli zapravo odigrati određenu ulogu koju smo si sami namijenili. Probajte ulaziti i izlaziti iz njih. Stvar je u tome da iskoristimo planetu koju danas imamo aktivno. I Neptun radi te transformacije pa se vraća natrag. I to glumci znaju. Oni ne odu sa tom ulogom, ne znam, Hamleta, doma ženi. Oni nju stave tamo gdje je ona namijenjena. A kajak ste neko ko je siguran, ko zna da sve radi za njega, kako bi se osjećali? Javite mi kako vam je išlo. Budite si dobri. Hvala vam.